sadašnje na početku, tako sada i vas daju vijeke vijekova. Amen. Kako bi ja četko tako da i vas daju vijeke vijekova. Kako objašnje na početku, tako i sada i vas da je u vijeke vijekova. Na nebesima sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Jer s tobom blagoslovljena je među ženom i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. I svjetlo svječno neka im svjetlje. Amen. Oče naš dobri, u te vjerujemo, koji si na nebu kao i na zemlji, jedan u boštvu, a troj si u trojstvu, sam na svem svijetu, jedan u boštvu, a troj si u trojstvu, sam na svem svijetu. Misna nakana je za pokojnog Štefanec Franju daruje Đurđa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetog Duha sa svima vama. Danas crkva se spominje Svetog Bonaventure, biskupa i crkvenog naučitelja. Na početku ovoga slavlja zamolimo Gospodina da se smiluje i da nam oprosti naše grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu naš. Smilo nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Svemogući Bože, danas slavimo nebeski rođendan svetog biskupa Bonaventure. Daj da se, kao i on, trajno izgrađujemo u svetom nauku i rastemo u žaru ljubavi. Po Gospodinu našemu Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vijekova. Čitanje knjige proroka Izaije. U one se dane Ezekija razbolje na smrt. Prorok Izaija, sin Amosov, dođe mu i reče: Ovako veli Gospodin, uredi kuću svoju, jer ćeš umrijeti, nećeš ozdraviti. Ezekija se okrenu zidu i pomoli Gospodinu: Ah, Gospodine, sjeti se da sam pred tobom hodio vjerno i poštena srca i činio što je dobro u tvojim očima. I Ezekija briznu u gorak plač. Tada dođe riječ Gospodnja Izaiji: Idi i reci Ezekiji, ovako govori Gospodin, Bog oca tvoga Davida:
Uslišao sam tvoju molitvu, vidio tvoje suze. Izlječit ću te, za 3 dana uzići ćeš u dom gospodnji. Dodat ću tvome vijeku 15 godina. Izbavit ću tebe i ovaj grad iz ruku asirskoga kralja. Jest, zakrilit ću ovaj grad. Izaija naloži, donesite oblog od smokava, privite mu ga na čir i on će ozdraviti. Ezekija upita, po kojem ću znaku prepoznati da ću uzići u dom gospodnji? Izaija odgovori, evo ti znaka od gospodina da će učiniti što je rekao. Sjenu koja je sišla po stupnjevima Ahazova sunčanika vratit ću za 10 stupnjeva natrag. I vrati se sunce 10 stupnjeva natrag po stupnjevima po kojima bijaše već sišlo. Riječ gospodnja. Bogu hvala. Gospodine, ti si spasio dušu moju od propasti. Gospodine, ti si spasio dušu moju od propasti. Govorio sam, u podne dana svojih ja moram otići, na vratima podzemlja mjesto mi je dano za ostatak mojih ljeta. Gospodine, ti si spasio dušu moju od propasti. Govorio sam, vidjet više neću gospodina na zemlji živih, vidjet više neću nikoga od stanovnika ovog svijeta. Gospodine, ti si spasio dušu moju od propasti. Stan je moj razvrknut, bačen daleko kao šator pastirski. Poput tkalca moj si život namotao da bi me otkinuo od osnove. Gospodine, ti si spasio dušu moju od propasti. Gospodine, za tebe živjet će srce moje i živjet će moj duh. Ti ćeš me izliječiti i vratiti mi život. Gospodine, ti si dušu moju od propasti. Govori, Gospodine, sluga tvoj sluša, ti imaš riječi života vječnoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetoga Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme prolazio je Isus subotom kroz usjeve. Učenici su njegovi ogladnjeli, te počeli trgati klasje i jesti. Vidjevši to, farizeji mu rekoše, gle, učenici tvoji čine što nije dopušteno činiti subotom. On im reče, niste li čitali što učini David kada ogladnje on i njegovi pratioci? Kako uđe u dom Boži, te pojeduše prinesene kruhove, a to ne bijaše slobodno jesti ni njemu, ni njegovim pratiocima, nego samo svećenicima. Ili zar niste čitali u zakonu da subotom svećenici u hramu krše subotu, a bez krivnje su? A vama velim, veće od hrama jest ovdje. I kada biste razumjeli što ono znači, milosrđe mi je milo, a ne žrtva, ne biste usudili ove nekrive. Ta sin čovječi, gospodar je subote. Riječ gospodnja. Pomolimo se, Ocu nebeskom, čiji nas i Sin Isus Krist naučio da pravo vrednujemo nebesko i zemaljsko. Daj, Oče, da Evanđelje bude naš savjetnik i svjetlo, molimo te. Okupljene na euharistijsku gozbu, neka
okupljanje na euharistijsku gozvu neka svakom kršćaninu bude blagdan, molimo te. Okrijepi sve bolesnike i ne ostavi ih same u patnji, molimo te. Ravnaj svima koji su na vlasti i u diplomatskoj službi, molimo te. Naše drage pokojne primi u radost svojega kraljestva, molimo te. Poslušaj, Oče, naše molitve i hrani nas nebeskim otajstvima, da možemo ići putem Tvoga Sina, koji živiš i kraljuješ Bog po sve vijeke vjekova. Darove ove stavljamo pred Tebe, rad naših ruku, ploca naših njiva, kruta i vino. Sveti po svojoj riječi. Beskoj slavi, daj nam doći svima, živjeti s Tobom. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. I na korist nama i čitavoj svoje svete. Gospodine, u spomendanu svetoga Bonaventure, donosimo darove na Tvoj oltar. Budi nam milostiv, otpusti nama grijehe, da Ti naši prinosi budu na slavu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, svagda i svagdje zahvaljivati Tebi, Oče Sveti, po Tvom ljubljenom Sinu, Isusu Kristu, riječi Tvoje, o kojoj si sve stvorio. Njega si nam utjelovljena po Duhu Svetom i rođena od djevice, za spasitelja i otkupitelja poslao. Vršići Tvoju volju, on Tebi steče sveti narod, trpio na križu razapet, da smrt uništi i uskrsnuće objavi. I stoga sa anđelima, sa svima svetima, slavu Tvoju navještamo u glas govoreći: Svet, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Osana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Osana u visini. U istinu, sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dare učenicima svojim govoreći: Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza,
koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Smrt Gospodine ne obješćamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Božom, i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju privede ih k svjetlu svojega lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bog Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdani i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvojega milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružite taj mir jedni drugima. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostan da ne iđeš pod krov moj, nego samo reci riječi i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo.
telo Krista. Telo Krista. Među rane svoje sakrane, ne dopusti mi da se odvelimo tebe od neprijatelja, zla mi ga brani. Na času se nakon moje usa. Se svijetni na tvojim hvala mi sva, uvijek i vijekova. Pomolimo se. Gospodine, nahranili smo se sa svetim tajstvima. Ponizno molimo, daj da i mi po primjeru svetoga Bonaventure ispovjedamo što je on vjerovao i u djelo provodimo što je naučavao. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Žja Bistrička, moli se za nas. Mi smo tvoja dječica, blagoslovi. Amen.